za taj kraj. Ludo nas zanima koje će songove odabrati, a da su karakteristični baš za naš kraj u kojem se danas nalazimo. Riječ je o predstavi... Ovo sve ima da kupite sutra, da ljudi to ne nose kući, ovo je kvaliteta i sutra kad dođe Seve pjevat, sve da ste ovo kupili. A sutra je bolje. I ove godine ova će predstava biti poprilično edukativna, ali uživat ćete u njoj, dečki. Dakle, u 19 sati počinje lijepo putovanje lijepom našom, dame i gospode, ove godine s nama. Naši prijatelji... Ima svega, svega ima. Šalica. Potegnu dobro, ali lijepo je. Nakita. Super. Znači, u 19 sati lijepo ćemo putovati nakita, lijepom majica. Našom. A na sudjelovanje i uživanje u predstavi pozvani su oni najbitniji, dakle, najmlađi. Lutkice. Slobodno nam se pridružite i uživajte u ovom lijepom putovanju. Jedan, dva, test. Jedan, dva, test. Jel ti treba ovdje jače dizati ili? A? Jedan, dva, šest, sedam. Test, pest, šest. Jedan. To je okej. Okay. Radna, jaka snaga, glazba. Okej, okay. Hvala. Jel to nosiš, Sandi, moje čevape? Sandi, jesi to moji čevapi? Nisu. Ti su? Nisu došli. Nemoj da ja čekam dugo.